Dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Pitaj profu Ekonomskog fakulteta u Splitu. Moje ime je Matre Dotović i bavim se problemima održivog razvoja, razvoja obalnih područja, teorijama razvoja, ekonomikom okoliša. Za danas imamo postavljena tri pitanja. Dakle, prvo pitanje bi bilo: kada bi kreirali strategiju održivog razvoja Republike Hrvatske, kako bi ona izgledala, uzimajući u obzir ekonomiju, okoliš i socijalne aspekte? Što bi strategija uključivala, a što isključivala? Drugo pitanje: kako se planira neka opća strategija države, te kako bi se ili bi se trebali određivati prioriteti strategije? Treće: na koji način uvesti održivi razvoj kao kulturu življenja u doba konzumerizma, koji nekako podrazumijeva eksploataciju resursa iznad objektivno potrebne razine, a da bi se zadovoljio dijelom umjetno stvoren apetit potrošača? Dakle, kako pomiriti ili bolje zamijeniti kult sulude potrošnje s održivim razvojem? Dakle, prije svega, zahvaljujem se na pitanjima. Pitanja su, kako bi rekli naši Sinjani, u sridu. Međutim, vrijeme koje stoji na raspolaganju je jako kratko, pa ću nastojati stvarno biti maksimalno sažeta u svojim odgovorima. Dakle, kad govorimo o planiranju opće strategije države, te se strategija planira, odnosno izrađuje po istom principu kao i svaka druga razvojna strategija. Polazimo od analize tekućih stanja, znači naših snaga slabosti na razini nacionalnog gospodarstva, kao i potencijalnih mogućnosti, odnosno prijetnji koji nam dolaze iz okruženja. Na osnovu toga postavljamo strateške ciljeve te određujemo, dakle, strateški okvir, mjere, prioritete, ostvarujući koje ćemo doći do postavljenih ciljeva. I konačno radimo nešto što se danas zove akcijski plan, a što se u stvari svodi na popis aktivnosti, konkretnih aktivnosti koje treba napraviti da bi se ciljevi i prioriteti realizirali. Odnosno, na svaku aktivnost treba identificirati ko će koordinirati, ko će sudjelovati u pojedinoj aktivnosti i na osnovu kojim sredstvima, financijama će se to odraditi, iz kojih izvora, te koji su konkretni rezultati, a kasnije i ukupni učinci pojedine aktivnosti. E sad, što se tiče strategije održivog razvoja, dakle, održivi razvoj je jedan pojam koji je prisutan već jako dugo vremena, od kojeg se nažalost danas uobičajeno podrazumijeva pod održivosti financijska održivost nekog projekta, strategije, posla. Međutim, održivi razvoj, kako ste i sami naveli u svom pitanju, podrazumijeva jednu vrlo osjetljivu ravnotežu između gospodarskog rasta, koji je nesumnjivi prioritet svih država svijeta, i onoga što inače kad pustite tržište da djeluje samo bez upliva države, dobivate kao eksternalije, a to su negativni učinci po prirodni okoliš, odnosno u sferi društva. Da bi se takva strategija napravila, neupitno je da u tome, osim tržišta, mora sudjelovati država sa nizom svojih politika, instrumenata i mjera, kako bi se s jedne strane korigiralo štetni utjecaj na okoliš i nepotrebno trošenje resursa, a s druge strane osigurala kolika tolika ono što zovemo safety nets, odnosno jedna zadovoljstvo, odnosno standard i kultura življenja. E sad, s obzirom na treće pitanje, dopustit ću si kazati da je, ako promatramo razvoj, razvojni proces na globalnoj razini, on daleko od održivoga. Što želim kazati? Neoliberalna, odnosno liberalna filozofija razvoja, dakle, gospodarski rast, nove tehnologije i tako dalje, doveli su do velikih disproporcija na razini kugle, na razini globala, gdje imate s jedne strane sjever-zapad, s druge strane istok-jug.
Sve prljave tehnologije preselili su se na istok i na jug. S jedne strane, zbog toga što u tim zemljama nemate toliko razvijene politike zaštite okoliša, pa je onda prljava industrija jeftina. I s druge strane, zbog toga što postoji izuzetno jeftina radna snaga. I to je ekonomski isplativo. Međutim, to sa stajališta održivog razvoja nije održivo. Prvo, što se rade ogromne disproporcije i rastu u smislu postizanja razine razvoja. I s druge strane, javljaju se čitav niz nelogičnosti i opasnosti. Primjerice, situacija korone, gdje u područjima niske razvojne razvijenosti i siromaštva nastaju razno razne prijetnje, ove epidemiološke, koje zapadni razvijeni svijet pokose, jer jednostavno ovdje zbog razine civilizacijskih uvjeta življenja, dakle s riješenim pitanjima vodoopskrbe, odvodnje ovih otpada, vi nemate toliku opasnost od različitih bolesti i jednostavno ljudi više se pitanje da li se uopće trebaju cijepiti, pa se i ne cijepe i nisu otporni i te zaraze se lako širi. Drugi paradoks koji je nastao i koji je sada vrlo izražen bio u situaciji, na primjer, korone, je da se, recimo, u Kini proizvode maske i osnovne dijelovi za respiratore. Kina je klekla, zatvorila se, imala je veliku zarazu, nije palo na pamet da maske i sve ostale stvari niti uopće stave, dakle, da ide u izvoz prema ostatku svijeta. U Europu je došla korona, Europa nema maske, ali nema ni proizvodnje. Dakle, to su posljedice, nazovimo to specijalizacije, u stvari jednog jakog tržišnog mehanizma koji i filozofije koji je prisutan više desetljeća na razini globale i koji sigurno svjedoči o tome da razvoj definitivno nije održiv. E sad, ukoliko bi govorili o tome kako od općeg konzumerizma preći na održivi razvoj. Gledajte, prvo treba promijeniti uopće razvojnu filozofiju razmišljanja. Dakle, što je prioritet? Profit ili zadovoljstvo, odnosno standard življenja ljudi? To definitivno nije isto. Znači, profit po zaposlenom i dohodak po stanovniku su dva totalno različita cilja. Drugo, jednako kao što nas je industrija naučila da moramo imati potrebe, to sam davno učila u školi, izraz keep up with Johnsons, što ima susjed moram imati ja, prema tome moram imati najnoviji mobitel, premda je stari dobar, ali ne podržava neku najnoviju aplikaciju, moram imati dodatni par cipela, premda su mi tri stara dobra, ali više nisu moderna itd. Dugoročno to se može postići jedino edukacijom od samog rođenja, gdje se djeca moraju naučiti odgovornosti prema sebi, prema drugima, prema okolišu i gdje se moraju naučiti jednoj umjerenosti u potrošnji svake vrste. Ono što se može napraviti i što se treba napraviti, nazovimo to odmah, to su jedne koordinirane mjere ekonomske politike na svim razinama koje će s jedne strane činiti skupim nepotrebno, a jeftinim potrebno. E, tu se sad vraćamo na ono pitanje strategije održive razvoja Republike Hrvatske i što bi po mom mišljenju tu trebalo ući, a što izaći. Dakle, ako smo kazali da je održivost jedna vrlo osjetljiva ravnoteža između ekonomije, prirode i društva. Neupitno je da ekonomski rast mora biti i da ekonomija, gospodarstvo mora funkcionirati, inače se društveni sustav kao cjelina raspada. E sad, sigurno je da ako krenemo sa strane prirodnih resursa, ono što je svakako potrebno, to je promjena u energetskoj politici, gdje se moramo više bazirati na obnovljivim izvorima energije. U slučaju naše Dalmacije, to je sigurno
sunca i vjetar, pri čemu ponovo kažem to bi tako trebalo biti, ali sigurno ne na način kako je bilo do sada, posebno u svjetlu ovih zadnjih izazova, istraga i tako dalje, o vjetroelektranama. Dakle, ne govorimo o politici, nego govorimo o strategiji i govorimo o nekom normalnom promišljanju. Ono što bi dalje svakako trebalo, to je definirati koje mi to gospodarske grane, djelatnosti, proizvode želimo i moramo razvijati, u čemu možemo biti konkurentni na svjetskom tržištu. Pri tome svakako treba voditi računa koje su nam komparativne prednosti, da li mi moramo proizvoditi, na primjer, banane, ako ovdje bananama nije prirodno stanište. S druge strane, moramo o tome razmišljati u okviru postojećih i nadolazećih sve većih klimatskih promjena. Naprimjer, ukoliko je očito da dolazi do podizanja razine mora, da li novi nasadi, novi hotelski kapaciteti i tako dalje moraju biti na samoj razini mora, ako će se 10 godina to razina mora dignuti za 50 cm. Treća stvar, to je ono što sad pomalo ulazimo u sferu prijelaza između gospodarstva na ove društvene aspekte. Treba sigurno razmišljati na način da se moraju razvijati one djelatnosti koje se baziraju na ljudskom kapitalu, jer tu je Hrvatska unatoč svemu dosta jaka i to je naša komparativna prednost. Pri čemu posebnu pažnju treba obratiti na jednu stvar, a to je da kad govorimo u tom smislu, moramo točno znati za koje djelatnosti i poslove ćemo mlade ljude formirati, educirati, jer to je dugoročan proces. Znači, ako sada mladi ljudi kreću u proces obrazovanja, oni će biti, ispričavam se, na tržištu rada za 18-20 godina. Na tom razdoblju trebamo biti jasni što mi želimo imati kao industriju, odnosno gospodarske djelatnosti u Republici Hrvatskoj. Pri tome posebnu pažnju treba obratiti na to da ne smijemo ovisiti o jednoj djelatnosti ili setu djelatnosti, kao što je sad, na primjer, slučaj u Dalmaciji, gdje ovisimo maksimalno o turizmu. Evo, došla je korona, turizma nema, što ćemo sad? I u tom kontekstu, ono što je danas poznato kao resilience, dakle, na otpornost, žilavost, sposobnost gospodarskog sustava i društva u cjelini da odoljeva krizama i problemima iz šireg pa i užeg okruženja, pri čemu je Hrvatska malo otvorena privreda, odnosno gospodarstvo, i što vam je slabija gospodarska struktura, sve ono što se dešava u svijetu, u Europi posebno, kao kriza, kao prijetnja, puno više utječe na nas, izaziva puno veće disturbance i s druge strane zahtjeva puno veće, duže vrijeme oporavka. Ono što bi posebno željela vidjeti u našoj strategiji održivog razvoja, to je ovo što se tiče društva. Dakle, ne samo obrazovanja, zdravstvene zaštite, nego i svih onih djelatnosti koje čine standard zadovoljstvo i kvalitetu života. Dakle, briga o starijima, briga o zdravlju itd. Pri tome posebno o čemu bi se trebalo razmišljati, to je jedna promjena načina razmišljanja o tržištu rada i o poslovima. Primjerice, zar je stvarno trebalo doći do korone da osvijestimo da je rad od kuće moguć, da pače i efikasan i da na neki način smanjuje naše troškove. E, kad bi to sve izdefinirali, onda moje osobno mišljenje što se tiče strategije, sa strategijom smo gotovi, međutim dolazimo na pitanje realizacije te strategije. Strategija je slovo na papiru, ako se neće provoditi, dakle moramo govoriti o mjerama, o akcijskom planu, odnosno o instrumentima i mjerama ekonomske politike. I tu je ono područje gdje ja osobno vidim najveći problem. Dakle, bez obzira što napisali, što stavili kao ciljeve,
kao strateški okvir, mi moramo imati jednu sustavnu, koherentnu, koordiniranu politiku, odnosno svi instrumenti i mjere moraju biti međusobno konzistentni. Vi ne možete s jednom mjerom poticati, na primjer, organsku poljoprivredu, a sa setom, recimo, fiskalnih mjera, poništavati te efekte tih mjera i sustavno podržavati korištenje sintetičkih proizvoda itd. Kako tu, tako svugdje. Da bi to pak bilo moguće, dakle, nemoguće je izbaciti politiku iz strategije, odnosno iz gospodarskog razvoja, ali je sigurno treba svesti na jednu razumnu mjeru. Drugo što mislim da bi trebalo, to je sigurno jedna, možda nije u ovo doba popularna u pozitivnom smislu riječ reforma, ali sigurno jedan drugčiji sustav državne uprave, odnosno administracije na svim razinama općenito, gdje nije problem da li je viška radnih mjesta, da li je ona prevelika administracija u tom smislu, nego je pitanje koliko je efikasna. Posla ima koliko god hoćemo, ako ćemo se njega prihvatiti, ako ćemo napraviti posao na način da dobijemo prave rezultate. Onda viška ljudi u broju nema, možda strukturu treba mijenjati. I konačno, što se tiče strategije, odnosno politike razvoja, ono što bi, na čemu bi osobno insistirala i voljela vidjeti, to je veća uključenost široke javnosti u kreiranje, ali i provođenje politika. Pri čemu, ponovo kažem, to nije lak, ni jednostavan, ni kratak posao. Jedno je ljudima dati priliku da sudjeluju u kreiranju politika preko javnih savjetovanja ili kako god. Međutim, treba biti tada vrlo jasan da u tom procesu svi oni koji sudjeluju u procesu snose i dio odgovornosti. Znači, javnost treba informirati u cijelosti, treba informirati pravodobno, ali je treba educirati o svim posljedicama donošenja i provođenja odluka u kojima će oni sudjelovati. Da ne bude poslije, ups, nisam znao ili nisam mislio. Donošenje odluka podrazumijeva odgovornost. Eto, to bi bilo u kratkim crtama onako kako ono što ja mislim i doživljavam kao politiku održivog razvoja. Održivost prije svega podrazumijeva umjerenost, opreznost i odgovornost. Pa se nadam da će se to ipak u većoj mjeri pojaviti i u našoj zemlji i u našem užem okruženju u doglednoj budućnosti. A mislim da i naši studenti mogu tome uvelike doprinijeti sa obrazovanjem koji nose sa ove institucije. I konačno, s obzirom da sam dobila pitanje na koje stvarno 10 minuta teško mogu odgovoriti, a ako vas naše studente interesira razgovor, dakle neobavezni razgovor na ovu temu, pozivam vas da organiziramo jedan Zoom, Skype ili kakav god hoćete meeting, nažalost još uvijek u tim okolnostima, a ne u našim dvoranama, gdje možemo otvoreno, koliko god hoćete dugo, raspravljati, razmjenjivati mišljenja po ovim sigurno interesantnim i značajnim pitanjima. Do tada, živi, veseli i zdravi bili i normalno, vrijedno dalje učili i polagali. Doviđenja.